pronaći nov i uspješan ekonomski model Europske unije, kojeg će Europa i sve zemlje članice koristiti u narednim godinama, još je veći izazov od samog Brexita, istaknuo je zastupnik IDS-a u Europskom parlamentu Walter Flego povodom jučerašnje plenarne rasprave u Briselu o višegodišnjem financijskom okviru za razdoblje od 2021. do 2027. godine. Europski proračun nikako ne smije biti strogi, bankarski, već razvojni, vizionarski proračun s ciljem da Europa ima najveći rast BDP-a na svijetu, a građani najveći rast standarda. Da bi to učinili, onda trebamo jasno definirati naše strateške prioritete, poput obrazovanja, digitalizacije, zelenih politika ili sigurnosti. I u svemu tome nikako nemojte podcijeniti kohezijsku politiku i njen značaj. I nikako ne mogu prihvatiti ideju o rastu udjela sa 15 na 30% zemalja članica po odobrenom projektu. Zato očekujem zaustavljanje jedne takve ideje i zato vjerujem u Europu, vjerujem u kohezijsku politiku, solidarnost država članica. Europski je parlament tako jučer usvojio rezoluciju o višegodišnjem financijskom okviru i vlastitim sredstvima, koje predstavlja službeno stajalište parlamenta. Ključno je bilo da parlament iznese svoje stavove prije sljedećeg sastanka Europskog vijeća, koje će se održati 17. i 18. listopada. Zastupnik Flego i njegova politička grupacija Renew Europe traže da novi višegodišnji financijski okvir osigura konkurentnost Europske unije, osiguravajući da bude predvodnik u borbi protiv klimatskih promjena.